2004. godine već je bio taj pokušaj zabrane rada nedjeljom i tad je na zahtjev Hrvatske biskupske konferencije se odlučilo da se ide u zabranu rada nedjeljom. Ustavni sud je odluku u 6 mjeseci donesao o tome da je bila protuustavna ta odluka, ali posljedice su bile trajne. Koje su bile posljedice zabrane tog rada nedjeljom 2004. godine? Ukinuto je 7 do 10 000 radnih mjesta, 1000 malih trgovina je zatvoreno i u proračunu je bilo otprilike 3 milijarde manje kuna zbog toga što se zabranio rad nedjeljom. I umjesto da iz toga se nauči nešto, sad se zbog dodvoravanja HDZ-a Katoličkoj crkvi odlučilo da se ponovo ide s eksperimentom zabrana rada nedjeljom. Ali eksperiment radimo, odnosno radite na živim ljudima, radite na onima koji kroz sve ove krize uspiju održati svoje male trgovine i radite bez da ste svjesni posljedica koje će to donijeti. Posljedice će biti ponovo ukidanje određenog broja radnih mjesta. Kaže, oni koji neće kupovati nedjeljom, učinit će to neke druge dane pa će biti preraspodjela. Mali trgovci u okviru svog tjednog prometa 10 do 15% tjednog prometa odrađuju nedjeljom. Iskustva preraspodjele da se otprilike 3% tog prometa preraspoređuje i bit će veće nabavke koje će se raditi u većim trgovačkim centrima, odnosno u većim trgovačkim lancima. Mali trgovci imaju lanac od 2, 3 trgovine koje zaista su u pojedinim malim mjestima i mala mjesta bez njih teško će moći živjeti. Stoga, ova zabrana rada nedjeljom kao jedan od predizbornih štoseva HDZ-a će dovesti do toga da će se ukinuti, odnosno prestaće raditi opet male trgovine, velike će uvijek opstati i u situaciji u kojoj trebamo i omogućiti da zaista ljudi rade što više, da sve više privređuju. I onda ćemo nakon određenog vremena opet vidjeti vrlo brzo koji je to gubitak u proračunu od PDV-a i onda će se donijeti neka druga odluka za nekih sljedećih 6, 7, 8 mjeseci kad se vidi da je ovo bila apsolutna ludost, ali i pozvat će se male trgovce da rade nedjeljom, ali njih više biti neće jer teško da će ovo moći preživjeti. Da li je smisao da zaista te male trgovce koji su nekakvi kvartovski dućani u velikim gradovima ili dućani u pojedinim malim mjestima zaista uništimo do kraja? Ako je smisao, nek HDZ to jasno kaže, jer onda nek jasno kaže da bi oni dobili ponovo izbore, da ništa nije sveto, a najmanje je sveto domaći mali trgovci. Hvala lijepo.